reakcije nakon što je vlada uputila u Sabor, dakle, prijedlog koji je vezan za odluku ukrajinskih vojnika. Mahom iz oporbenih redova stizale su ocjene da je sve to skupa protuustavno, mi se također rekli svoje stajalište. Iz vladajućih redova kaže da oporba zapravo izvrtavanjem staje na stranu Rusije. Osjećate li se vi da ste stali svojim stajalištem na stranu Rusije? Pa da, mislim da predsjednik vlade već ima popriličnih problema u tumačenju stvarnosti. Ako je to tako. Ili pokušava manipulirati sa svima u državi. Vi birajte koja vam je verzija draža. Ne možete se vi skrivati iza Ustava. Zato što je Ustav temeljni dokument države. On vam je izvor. Kako ćete se skrivati iza izvora? To je totalna besmislica. Vi počivate na Ustavu. Država počiva na Ustavu. Vi se borite uz pomoć Ustava. Vi se ne možete skrivati iza Ustava. To je apsurd. A u ostalom, to zapravo onda pokazuje što naš predsjednik vlade misli o Ustavu. Jer po njemu na država ne počinje ili ne počiva na Ustavu. Njemu Ustav služi po potrebi. Čim u svojoj glavi može smisliti konstrukciju da se netko skriva iza Ustava. Nemamo se mi što skrivati iza Ustava. Ustav je temeljni dokument koji apsolutno svako treba poštivati, a posebno predsjednik vlade, jer je na tom mjestu i svojim primjerom to treba pokazati drugim ljudima. Kad ste vi shvatili da je ovdje uopće problematično to pitanje Ustava, s obzirom da smo vas i prije mjesec dana pitali oko ove odluke, pa nitko od zastupnika nije spominjao Ustav i to problematično? Ne, zato što se dogodilo nešto drugo. Dakle, prije mjesec dana kada je započeta tema uvježbavanja stranih vojnika na hrvatskom tlu, nikada se nije spomenulo da će predsjednik vlade pokušati zaobići Ustav i da će pokušati ne dogovoriti se s predsjednikom države oko toga. Dakle, zar nije normalno ako vam u Ustavu stoji da takvu odluku trebaju donijeti i predsjednik države i predsjednik vlade skupa? I to vam stoji u Ustavu. Ako normalno razmišljate, vi pretpostavljate da će se to dogoditi. Ne pada vam na pamet da predsjednik vlade može pokušati zaobići Ustav. Pa to nije normalno. Pokušajte shvatiti da to nije normalno. Da ne računate na nenormalne stvari, posebno od predsjednika vlade. Pa zato jesam šokiran. Ja ne mogu zamisliti da predsjednik vlade u toliko bitnoj odluci pokušava izigravati Ustav. I Ustav doživljava alatom u igri skrivača. Ali on gleda House of Cards, možda, šta ja znam šta je on gledao, ali ja moram ga zamoliti da se vrati, da postane malo konačno priseban i da shvati da je ovo demokratsko društvo, a ne po njegovoj volji, želji, moguća diktatura. Što se tiče odluka uvježbavanja stranih vojnika na hrvatskom tlu, treba dogovor predsjednika države i predsjednika vlade. U toj vašoj odluci, gdje su išli vojnici? Jesu dolazili u Hrvatsku ili su išli iz Hrvatske? To vam odgovor. Zašto je to manje, dakle, NATO je osnovao 4 nove borbene skupine, isključivo zbog rusko-ukrajinskog sukoba? U Rusiji su jako negativno na to gledali. Mogu vas nešto, ovako, ja vam ne idem dalje. Od onoga što je primarno, kad zadovoljimo primarno, možemo razgovarati o nečem drugom. Primarno je poštivati Ustav države u kojoj vi živite. Kraj priče. Je li predsjednik vlade da zaustavimo sve moguće političke razloge kojih ovdje nema, nema političke podloge? Bacio vam je kos bez veze. Totalno bez veze ste zagrabili kost. Taj čovjek vam je početkom 2020. pokušao promijeniti zakon uzimajući kao alibi COVID, kad još uvijek nije bio zabilježen niti jedan slučaj COVID-a u Hrvatskoj, da on, kada Sabor ne zasjeda,
ne mora slati prijedloge zakona predsjedniku države. Tada je to tražio, tada je tražio diktatorske ovlasti. Danas vam govori o Ustavu kao o alatu u igri skrivača. Ali vi shvaćate s kakvom osobom vi imate posla, odnosno kakva osoba kako doživljava demokratsko društvo u Hrvatsku. I za što je što služi. I mi ćemo pričati o političkoj podlozi. Ne, ne, ne. To je njegova manipulacija. Za mene postoji Ustav. To je početak i kraj priče. Ako smo ispoštivali Ustav, a nakon toga se sve članice Europske unije ili drugih saveza u kojima mi jesmo dogovorili, naravno da ćemo to poštivati, naravno da ćemo u tome sudjelovati. Ali ljudi, moji, primarna stvar, ako želite uopće da postoji vaša država, da poštivate Ustav te države, da poštivate temeljni dokument na koji vam počiva ta država, o kojim političkim razlozima vi pričate, dok niste zadovoljili temeljnu stvar? Je li vi možete razumjeti što je Ustav?